Dobrodošli u još jedne filmske vijesti Klasik TV-a. Najvažnija filmska vijest ovog tjedna nominacija je filma Vinka Brešana Svećenikova djeca za Europsku filmsku nagradu u konkurenciji najboljih komedija. To je jedno od najvećih priznanja hrvatskom filmu posljednjih godina. Tim više što Brešanu konkurenciju čini Pedro Almodovar s filmom Putnici ljubavnici, danska Oskarevka Suzanne Bier s filmom Sve što trebaš je ljubav, te talijanska komedija Dobrodošli predsjedniče, redatelja Ricarda Milanija. Iako je riječ o zvučnim imenima, Brešanov film ima najoriginalniji zaplet, pa mu šanse za nagradu uopće nisu loše. Inače, u užem krugu za nominacije bila su još dva filma iz regije. Epizoda u životu berača željeza Dani Satanovića i Krugovi Srđana Golubovića. No na kraju su nominaciju dobila samo Svećenikova djeca. Izašao je. I dok Svećenikova djeca konkuriraju na europskom tlu, dugometražni dokumentarni film Željka Mirkovića Drugi susret u konkurenciji je za nagradu Oscar. Naime, nakon uspješnih projekcija u New Yorku i Washingtonu te pozitivnih recenzija u vodećim američkim medijima, potvrđeno je kako je službeno prihvaćena kandidatura ovog filma. To još uvijek ne znači da će dobiti oskarevsku nominaciju, no već je i ovo lijep uspjeh. A s nagradom se iz Cottbusa, gradića u Njemačkoj, gdje se održava festival specijaliziran za kinematografije Istočne Europe, vratio slovenski film Čefuri Raus. Točnije, glavni glumac tog filma, Emir Hadži Hafizbegović, kojemu je dodijeljena nagrada za najbolju glavnu mušku ulogu i 5000 eura. Inače, film Čefuri Raus Gorana Vojnovića govori o maćehinskom odnosu prema eksiju manjinama u Sloveniji i veliki je hit u slovenskim kinima. Do sada ga je vidjelo preko 45.000 gledatelja. Aco! To smo tebi i tvoga fotra! I da ja klinčem jako živim! Aco, ti boš me! A gdje ste gore? Istovremeno u hrvatskim se kinima dobrom gledanošću može pohvaliti dječji film Silvija Petranovića Šegrt Hlapić. Usprkos suzdržanim kritikama, film je već u prvom vikendu pogledalo više od 21.000 gledatelja, što se može smatrati velikim uspjehom. Nažalost, tako dobrim rezultatom ne mogu se pohvaliti Kauboj, komedija od koje se očekivalo da postane blockbuster, no pri kraju distribucije sakupila je nešto više od 30.000 gledatelja. Solidno, ali ipak ispod očekivanja. Najslabiji rezultat bilježi thriller Darija Plejića Nije sve u lovi, koji nakon 10 dana prikazivanja nije privukao niti 1000 gledatelja. Mada si lijepa, pametna, barem ti imaš izbora. Zaočekivati je da će se gledanost popraviti s filmom Adria Blues, koji je upravo započeo prikazivanje u hrvatskim kinima. Riječ je o prvom dugometražnom igranom filmu Miroslava Mandića, jednog od scenarista i redatelja kultne Top liste nadrealista. Glavni junak Adria Bluesa je ostarjeli rocker Tony Riff, kojem supruga pokušava organizirati veliki povratnički koncert. Prema riječima redatelja, priča je to o generaciji ljudi koji su na početku 90-ih bili dovoljno stari da ih je raniji sistem vrijednosti oblikovao, ali i dovoljno mladi da ih je različito poimanje tranzicijskih promjena bitno razlikovalo jedne od druge. Glavnu ulogu igra Senad Bašić, a uz njega nastupaju Mojca Funkel, Petar Musevski, Gregor Zorci i Iva Babić. Odem dole i zapjevam par komada, mogu ići s tobom kući. Moguće. Pritimo svoje sobe. Imam sobe. Eto, strah me. Da si ga pa nazad ne prevarala? I na kraju ovih filmskih vijesti najavljujemo najveću ovogodišnju atrakciju u programu Klasik TV-a. Što drugo nego Bitku na Neretvi. Ovaj čuveni ratni spektakl Veljka Bulajića, koji rekonstruira pokušaj njemačkih snaga i četnika da se obračunaju s partizanskim jedinicama u dolini Neretve, najskuplji je film bivše države, u kojemu su nastupile brojne domaće i hollywoodske glumačke zvijezde, poput Orsona Velsa, Jula Brinera, Ljubiše Samrđića, Borisa Dvornika, Franka Nera, Milene Drago,
Dravić, Fabijana Šovagovića i naravno Bate Živojinovića. Film je bio nominiran i za nagradu Oscar. A na programu Klasik TV-a možete ga pogledati 28. studenog u 20:05 ili reprizu na Bivši dan Republike 29.11. u 16:00. Raz, dva, brat, da skupa ratujemo, nema sele ako poginemo. Bilo bi to sve u ovim vijestima. Ostanite uz program Klasik TV-a.